Odigrano je i 10. kolo treće nogometne lige Zapad. Labinjani su, bez većih problema, savladali posljednje plasiranu Crikvenicu s 1-4. Kapetan Kurtić predvodio je Rudare s 2 pogotka. U Senju nemile scene. U 85. minuti Nehaj je realizirao najstrožu kaznu za konačnih 2-1 protiv Pazinke, a nakon toga su slijedili nemiri čije rezime još čekamo. Buje su se vratile na pobjednički kolosijek na domaćem terenu protiv Kraljevice i slavile s 2-0. Cres je zasluženo pobjedio brodograditelje koji jednostavno nisu imali svoj dan, završilo je 3-0 za domaćina. Crni dan bio je i za Medulince koji su istim rezultatom kao i Uljanik poraženi na gostovanju kod Naprijed na Hreljinskoj Lonji. Zaključno, treba istaknuti i najveće iznenađenje kola, a isto su priredili nogometaši Pomorca koji su s visokih 4-0 pobijedili favoriziranu momčad Vinodola i tako na klupi smijenili Svasta te postavili novog trenera Baričevića. Krk se nalazi na vrhu tablice s 21 bodom i utakmicom manje ispred nogometaša Vinodola koji na kontu imaju okruglih 20 bodova. Treće mjesto i dalje drže brodograditelji sa 16 bodova, a u stopu ih prati Naprijed koji je pobjedom u ovom kolu došao do 15. boda. Od 5. do 10. mjesta razlika je samo 2 boda, a tu su se smjestili Nehaj, Cres, Rudar, Kraljevica, Buja i Pomorac. Klub s juga poluotoka zauzeo je 11. mjesto s 9 bodova, a slijedi Pazinka na jednom mjestu niže i jednim bodom manje. Na posljednjem mjestu Crikvenica sa 4 boda. Nakon ovog kola na vrhu liste strijelaca istaknuo se Tomac iz Nehaja sa 8 pogodaka. Slijede Klenovšek iz Krka, Mendrila iz Pomorca te Raković iz Uljanika, svaki sa po 7 golova. Buršić iz Vinodola, Jelić iz Krka i Juričić iz Rudara tresli su protivničke mreže svaki po 5 puta. 11. kolo treće nogometne lige skupine Zapad otvaramo utakmicom lidera i fenjeraša prvenstva, odnosno Krka i Crikvenice. Medulin će nakon poraza u prošlom kolu nove bodove tražiti protiv Pomorca. Biće to tvrda utakmica dvije susjedne ekipe na tablici koje dijele samo 2 boda. Derbi kola igraju u Hreljinu domaći Naprijed i brodograditelji. Borba je to treće i četvrto plasirane momčadi prvenstva koje dijeli samo 1 bod. U Kraljevici gostuje Cres, a istarski derbi začinit će Pazinka i Buje. Zaključno, crno-zeleni Rudari dočekat će na svom terenu senjski Nehaj u utakmici dvije momčadi koje su u prošlom kolu upisali pobjede. Buje ove sezone pamte i bolje dane. Nakon nekoliko vezanih poraza, u ovom su kolu dočekali Kraljevicu za kojom su zaostajali 4 boda. Gosti su u utakmicu ušli s 10 bodova u posljednja 4 dvoboja, pa se opravdano očekivala vrlo zanimljiva utakmica. Momci iz Kraljevice odmah su na početku krenuli napadati gol Buja, pa već u prvoj minuti vidimo priliku njihova najboljeg strijelca. Mendrila ovog puta nije uspio iz daljine svladati Milanovića. Uigrana akcija domaćina dovela je u 35. minuti do prvog gola na utakmici. Sjajna lopta u prostor za Stritara, koji na drugoj stativi pronalazi Šoškića za 1-0. Do kraja poluvremena upisujemo još i ovu priliku Kraljevice i to ponovno preko Mendrile. 40. minuta niti ovog puta nije bila kobna za zeleno-crne. Na samom početku drugog dijela mogli su Buježi potpuno šokirati Kraljevicu preko Bartulovića koji je ušao na poluvremenu, no neoprezno spomenutog igrača nije rezultirala udarcem u okvir gola. Na drugoj strani prijete crveni. U skraćenom korneru Mohorić je najviši u skoku, no lopta odlazi iznad prečke. Šoškić je u 69. minuti testirao Božičkovića, no ovaj ne dopušta nikakvo iznenađenje i loptu šalje u gol out. I onda u 78. minuti totalni šok za Kraljevicu i veliko slavlje za Buje. Kalizan, koji je u igri od 78. minute, odlično se okreće na rubu 16-terca i sjajno pogađa sami kut gola za, pokazat će se, konačnih Buje 2, Kraljevica 0. Do kraja smo upisali i ovu priliku gosti u sudačkoj nadoknadi preko Vujanovića, no domaćin je i nakon ove prilike ostao bez primljena gola. Bila je to treća pobjeda Buja u dosadašnjem dijelu prvenstva, čime su se popeli na 9. mjesto i sada imaju 11 bodova. Kraljevica je pak ostala na 12 bodova i sada ima po 3 pobjede poraza i remija. Ove subote Buje igraju istarski derbi u glavnom gradu Istre, dok će Kraljevica na svom terenu ugostiti Cres. U
u četvrtoj nogometnoj ligi skupine Rijeka i ovog je vikenda u prosjeku palo više od 3 gola po susretu, a domaćini su tako slavili u 4 dvoboja, gosti u 2, a upisali smo i jedan remi. Mladost iz Fažane otišla je na teško gostovanje u Omišalj, te u doslovno zadnjim trenucima susreta primila gol za konačnih 2-1. Jedini neodlučeni rezultat vidjeli smo na susretu od točca i zameta, završilo je 1-1. Banjole su odigrale na svom terenu jednu od najboljih utakmica ove sezone, a slavodobitan je bio Eurogol Duka Gina za konačnih 4-3 protiv Borca. Lider prvenstva i ovog je tenda slavio, ovog puta 2 gola zabili su na gostovanju protiv Drage. Hvana se pokazala kao tvrd domaćin i kao momčad koja itekako ima kvalitetu za ovaj rang natjecanja, pa ne treba čuditi što su preko Đoše Lazarevića stigli do za njih itekako vrijedne pobjede od 1-0 protiv Rovinja. Poker golova zabili su igrači Novalje protiv Gospića, a Beli Vrh je na teškom gostovanju protiv Lokomotive preokrenuo vodstvo domaćina od 3-2 i golovima Benčića i Hajr Lahovića pred sami kraj susreta stigao do velike pobjede. Na vrhu tablice i nakon ovog kola nema promjena. Halubjan drži prvo mjesto s 24 boda, a porazom u Klani Rovinježi su drugo mjesto prepustili Omišu koji sada ima 19 bodova. Kanarinci su tako na trećem mjestu sa 17 bodova, baš koliko ima jedan istarski klub Stivolija na četvrtom mjestu. Sredina tablice pripada momčadima iz Primorsko-goranske županije, a to su Otočac, Novalja, Klana, Lokomotiva i Borac. Sve navedene klubove dijeli samo 3 boda. Mladost iz Fažane pozicionirala se na 10. mjestu s 11 bodova, a dva manje ima momčad Banjola. Posljednje 3 ekipe su Gospić, Zamet i Draga. Na vrhu liste strjelaca našao se Velovrški Antanasković sa 7 golova, baš koliko ima i Pičuljan iz Lokomotive. Momčad sa Tivolija na drugo mjesto poslala Hajr Lahovića, koji uz Šarina iz Novalje i Šerifovića iz Rovinja ima 6 golova na kontu. Treće mjesto sa 5 zguditaka drže Eldić, Sedlić, Šarbini i Šimić. Iduće 10. kolo četvrte nogometne lige skupine Rijeka na rasporedu je već ovog vikenda 5. studenoga. Tako će u ovom kolu istarski derbi na Olivi odigrati Mladost i dečki s jednog od pulskih Bržuljaka. U Gospiću se susreću istoimeni domaćini Lokomotiva, a očekuje nas tvrda utakmica uz mnoštvo prilika kako to i tradicionalno dolikuje kada igraju ove dvije ekipe. Publika neće ostati razočarana niti nastupom Kanarinaca protiv Novalje. Razlika između ove dvije ekipe su samo 3 boda, pa niti jedna momčad nema pravo na grešku. Lider prvenstva dočekuje sedmoklasiranu Klanu, a Borac će ugostiti Dragu. Istarski predstavnik Banjole će dobre partije pokušati nastaviti na gostovanju kod Zameta. Konačno, drugoplasirani Omišalj na svom će terenu igrati protiv 5. ekipe prvenstva iz Otočca. Okruglo 10. kolo prve županijske nogometne lige donijelo nam je u 6 odigranih utakmica 5 pobjeda domaćina te jedan neodlučan rezultat. U Savičenti je tako momčad Damira Buršića stigla do 7. pobjede u prvenstvu i s 2-0 protiv Istre iz Pule zasjela na drugo mjesto tablice. Najviše golova palo je u Ližnjanu gdje je istoimeni klub Sladoo Višnjan sa teniskih 6-3. Tvrdi susret igrao se u Vinežu gdje je Iskra pogotkom Mehića upisalo novu pobjedu protiv Mladosti iz Rovinjskog sela. Istim rezultatom potpičan je Sladoo Montić, a jedini zgoditak zabio je Erik Burul na samom početku susreta. Derbi de la Valkanela opravdao je sva očekivanja. U uzbudljivoj utakmici momčadi Vrsara i Fontane podijelile su bodove rezultatom 1-1. Zaključno, najveće iznenađenje kola priredili su nogometaši Rapca, upisali su pobjedu nakon 7 poraza u nizu protiv favoriziranog Žminja. Nakon ovog kola, lider iz Fontane smanjio je prednost pred Smoljanci Sloboda te Umagom koji drže priključak s 21, odnosno 20 bodova, s time da Umag ima jednu utakmicu manje. Na četvrto se mjesto probila ekipa Ližnjana s 19 bodova, isto koliko imaju i Vrsari i Žminj na 5. i 6. mjestu. Istra iz Pule nakon 3 pobjede u nizu vezala 2 poraza u zadnja 2 kola, što je donijelo sredinu tablice s 11 bodova. Jednaki broj bodova ima momčad iz Potpična. Donji dio tablice pripada Mladosti iz Rovinjskog sela sa 7, Rapcu sa 6 te Višnjanu s 4 boda. Na posljednjoj poziciji s 1 bodom i dalje je Montić.
Žulić i Žminja je i nakon ovog kola na vrhu prvenstvene tablice s 12 pogodaka, a priključak hvataju dva igrača iz Umaga s 11, odnosno 10 golova. Mišan i Prenc upisali su svaki po 8 pogodaka, dok se na petom mjestu nalaze Pavić i Urošević, oboje iz Ližnjana. Istarske momčadi pomalo ulaze u završnicu polusezone, ostalo još 3 kola do zimskog odmora. U 11. kolu će tako lider prvenstva dočekati na svom terenu Rabac. Hoće li ekipa Nine Kosa uspjeti još jednom prirediti iznenađenje ili će Vjekoslav Dorčić upisati 8. pobjedu, možete gledati uživo putem ovog YouTube kanala u subotu od 14 sati. Nakon derbija protiv Fontane, Vrsar će otići na gostovanje kod Fenjeraša Montića, dok će se na Kunfinu u Rovinjskom selu sučeliti domaća Mladost i gosti iz Potpična. Višnjanci, koji su u protekle 3 utakmice primili 13 pogodaka, sada na svom terenu dočekuju probuđenu Iskru. Ližnjanci, kao jedna od najboljih momčadi u ligi, odlaze na teško gostovanje kod uvijek neugodne Istre iz Pule. Konačno, derbi kola gledat ćemo u Umagu, gdje kod istoimenog domaćina gostuje druga ekipa prvenstva, Smoljanci Sloboda. Razlika između ove dvije ekipe je samo jedan bod, pa će biti zanimljivo vidjeti tko će napraviti novi značajan korak k borbi za naslov prvaka. Jedan derbi, dva rivala i mali milijun emocija. Tako se ukratko može opisati derbi de la Valkanela, popularni naziv za dvoboje između susjednih Vrsara i Fontane. Lider prvenstva tako je došao na noge suparniku koji ove sezone pokazuje odlične partije. Na samom početku utakmice, Emanuel Šegon probija desni bok Vrsara i na drugoj stativi traži najboljeg strelca Fontane, no Prenc je u ovoj situaciji ipak ostao prekratak. U 17. minuti gosti su imali priliku zabiti zgoditak iz slobodnog udarca, no lopta prelazi Cigoru preko noge i završava iznad gola. U prvom poluvremenu upisali smo još i ovu najbolju priliku za Fontanu kada Prenc iz neposredne blizine u 23. minuti promašuje cijeli gol. Drugo poluvrijeme ponovno otvaramo prilikom Prenca u 57. minuti, a ovog puta odlično reagira Stipanov. I onda treća sreća u 58. minuti. Cigar puca s 20 metara, Stipanov brani neugodni udarac, a Prenc u naletu posprema loptu u mrežu za njegov 8. prvenstveni gol. U prilike se upisao i Andreja Banić u 68. minuti nakon dodavanja Jašarevića, ali ponovno sjajno postavljeni Stipanov ne dopušta povećanje vodstva. 5 minuta kasnije, Cigvar dalekometnim udarcem traži novi zgoditak, no ipak je nedostajalo malo preciznosti. I onda u 89. minuti, gotovo jedinu pravu priliku na utakmici, Vrsar posprema u mrežu Fontane. Ubačaj bijelo-plavih do kraja ispratio Romić i postavio konačnih Vrsar Fontana 1-1. Tražili su gosti poništavanje pogotka, a najžešći u prigovorima bio je kapetan Mihajl Šegon, koji zbog toga zaradio i crveni karton. Fontana je i nakon ovog kola ostala na samom vrhu prvenstvene tablice, pa sada bježi rivalima iz Vrsara 4 boda. U idućem kolu gledatelji će putem ovog YouTube kanala moći pratiti dvoboj Fontane i Rapca. S druge strane, Vrsaru je ovo 4. bod u posljednje 3 utakmice, a iduću utakmicu igraju protiv Fenjeraša iz Montića. Po mnogima ove sezone otpisani Rabac očito je nogometnu lekciju svim kritičarima proteklog vikenda kada je ugostio favorizirani Žminj. Pretposljednji domaćin ugostio je treće plasiranu momčadi Žminja koja je do ove utakmice upisala 3 poraza u nizu. Prvi udarac na utakmici upisali smo u 3. minuti slobodnog udarca. Svoju je preciznost okušao Marić s 20 metara, no udarac je završio po sredini gola u rukama vratara Katičića. Samo 3 minute kasnije igra se preselila na polovicu gostiju gdje Rabac iz svoje prve prilike na utakmici postiže i prvi gol. Najviši se u skoku istaknuo Dobrić za njegov drugi gol u prvenstvu. U 16. minuti vidjeli smo poravnanje rezultata, no slavlje je kratko trajalo budući da je pomoćni sudac označio igranje u nedozvoljenoj poziciji. Samo minutu kasnije, ponovno domaća publika grije dlanove. Jurkić je odlično centrirao kazneni prostor gostiju, a grešku obrane Žminja najbolje koristi Lazarić za povećanje vodstva na 2-0. Gosti su nakon toga sve karte bacili u napad i to im se isplatilo u 20. minuti.
Bijelo-plavi kombiniraju po desnoj strani, lopta dolazi u sredinu, a tamo loptu u mrežu zakucava Križanac za 2-1. U drugom poluvremenu vidjeli smo dodatne napore Rapca da povećaju vodstvo. Igrala se 55. minuta kada strijelac drugog pogotka pokušava matirati Žmince, no dojam je da je ipak nedostajalo malo preciznosti. Gosti su prvi opasni udarac u nastavku utakmice uputili tek u 73. minuti, ali niti ovog puta to nije bilo dovoljno opasno za domaćeg vratara. Do kraja utakmice vidjeli smo i drugi žuti karton za Žmince. Pocrvenio je tako Ružić u 85. minuti. Mogli su gosti izvući u konačnici i bod u ovom dvoboju, da je Orbanić u 89. minuti ipak bio malo koncentriraniji. Ovom se pobjedom Rabac odmaknuo od dna prvenstvene tablice i sada drži 11. poziciju sa 6 bodova, dok je Žminj pao na 3 mjesta i sada se nalazi na 6. mjestu. U idućem kolu Rabac čeka još jedan težak dvoboj, ovog puta protiv lidera prvenstva iz Fontane. S druge strane, Žminj je slobodan ovog vikenda, pa će to vrijeme ekipa Rina Orbanića iskoristiti za uigravanje pred utakmicu također s Fontanom u 12. kolu. Sa Vicenta je ovog vikenda bila poprište dvoboja Smoljanci Sloboda i Istra iz Pule. Domaćin je u utakmicu ušao kao četvrto plasirana ekipa prvenstva s 18 bodova, dok je Istra iz Pule puna samopouzdanja očekivala ovaj dvoboj nakon što je vezala 3 pobjede u zadnje 4 utakmice. Prvu šansu na utakmici pripisali smo domaćinu u 18. minuti. Dadić se odlično snašao pored obrane Istre i snažno tukao, no lopta u konačnici nije završila u mrežu gostiju. 5 minuta kasnije, nova prilika. Ovog se puta u izgodnoj situaciji našao Mauro Mišan, ali niti ovog puta nema promjene rezultata. Domaćin nije prestao stvarati prilike, ekipa Damira Buršića nizala je prilike za prilikom, a u ovoj situaciji najbliže pogotku bio je Macan Stanić. Za prvu šansu Istre čekali smo do 41. minute, a ovaj udarac nije ozbiljno ugrozio gol povratnika na gol domaćina Perković Dejana. S rezultatom 0-0 otišlo se na odmor, a onda je krenulo zanimljivih 45 minuta nastavka. Prvu šansu pripisali smo domaćinu. Prodanović je došao do lopte i precizno gađao, no ponovno lopta nije završila u mreži Istre. U tim trenucima probudila se Istra. Igrala se 57. minuta, a ponajbolji pojedinac gostiju Mateo Tanković nije uspio matirati Perkovića. Prvi gol na utakmici djeluje Licula u 63. minuti. Snažan udarac nije uspio braniti Čajo na vratima Istre. U 71. minuti Brečević je dosudio izravan udarac 11 metara nakon igranja rukom u 16. domaćina. Žilo preuzima odgovornost, ali Perković na vratima Smoljanci Sloboda upisuje veliku obranu. Da Istra zna zaprijetiti iz prekida, vidjeli smo u 76. minuti kada je tukao Šabić. Spomenuti igrač ušao je na poluvremenu i pokazao odlične igre u drugom dijelu dvoboja. Drugi gol na utakmici vidjeli smo u samom finišu dvoboja, ovog puta strijelac je bio Mauro Mišan za konačnih Smoljanci Sloboda 2, Istra Pula 0. Ovom se pobjedom domaćin popeo na visoko drugo mjesto na tablici i sada zaostaje za vodećom Fontanom samo 2 boda. S druge strane, Istra iz Pule vezala je 2 poraza u nizu i sad se nalazi na 7. mjestu. U idućem kolu, momčadi sa Vicente putuje na teško gostovanje u Umag na derbi protiv istoimenog domaćina, dok će Istra na svom terenu dočekati odličnu ekipu Ližnjana. U Ližnjanu je istoimeni klub dočekao uvijek neugodnu ekipu Višnjana. Bio je to susret 6. plasiranog domaćina i 11. plasirane ekipe sa sjevera Istre. Ližnjan je do ove utakmice vezao 2 pobjede u nizu, pa se s obzirom na 3 poraza u nizu Višnjana očekivala pobjeda domaćina pred 100 gledatelja koji su došli vidjeti ovaj dvoboj. Čim je glavni sudac utakmice, Patrik Vitasović, obznanio početak, domaćini su odmah krenuli u juriš po nova 3 boda. Već u 4. minuti Jelenića glavom upošljava gostujuća obrana, a ovaj ovakve prilike ne propušta realizirati za 1-0. Blitzkrieg Ližnjana nastavio se i 3 minute kasnije kada Balde izvodi korner, pa potom odmah utrčava na drugu stativu za novo povećanje vodstva. Što znači Licardo za ovu ekipu pokazuje se u 10. minuti utakmice.
Malonogometna akcija na polovici Višnjana realizirao je spomenuti igrač izranim udercem sa samog ruba 16 metara. Na 4-0 povećava 2 minute kasnije mladi Kontošić, a niti u ovoj situaciji obrana gostiju nije mogla spriječiti polukontru Ližnjana. Nakon pola sata igre u strijelce se upisao i peti igrač Ližnjana. Ponovno domaćini napadaju s desne strane, Licardo upošljava Uroševića koji u drugom pokušaju matira Labinjana na vratima Višnjana. Prvu pravu šansu na utakmici gosti su realizirali pred kraj poluvremena preko solo akcije Banka koji je od centra do vratio domaćina nanizao tri igrača Ližnjana i postigao zgoditak za 5-1. Moje golmane. U drugo poluvrijeme bolje ulaze gosti. Stanićev džoker s klupe Karlo Bičkej odmah opravdava trenerovo povjerenje i smanjuje na 5-2 preciznim udarcem. Isti igrač pokazuje u 72. minuti da zna pogoditi gol i samo kuta. Njegov drugi, Višnjanov, pokazat će se konačno treći zgoditak na utakmici. Domaćini su sve nade gostiju ugasili u 85. minuti preko Brščića koji je u igru ušao 15 minuta ranije. Spomenuti igrač postavlja zaključnih Križan 6, Višnjan 3. Pao je u konačnici ukupno 9 golova, a kod domaćina su svih 6 golova zabili različiti igrači, čime se pokazuje da ekipa Ližnjana može ugroziti suparnički gol sa svih pozicija. S druge strane, Višnjanci moraju konsolidirati svoje redove, radi se o vrlo kvalitetnoj ekipi koja još nije pronašla svoj prepoznatljivi ritam. Prelazimo na pregled po mnogima najuzbudljivije županijske lige. Druga nogometna liga u Istri ovog vikenda u 5 odigranih susreta ponudila 19 pogodaka uz 4 pobjede domaćina te jednu pobjedu gostiju. Zanimljivo je napomenuti da je u svakoj utakmici samo jedna momčad zabijala golove. Vrijednu pobjedu ostvarili su nogometaši Petrovije, popularno zvani Vukovi, u lokalnom dvoboju protiv suparnika iz Buzeta s rezultatom 2-0. Vodnjanci su upisali treću pobjedu u nizu, ovog puta su pokerom golova sa svog terena ispratili momčad Kaštelir Labinci. Isti rezultat završio je na utakmici Marčane i Plomina. Domaćin nije imao težak zadatak protiv nekompletnog gosta. Solo partijom Šistova završio dvoboj Štinjana i Purisa, a spomenuti igrač zabio je oba gola na susretu. Dajla se u ovom 10. kolu vratila pobjedama nakon 2 poraza u nizu. Ovog puta jednosmjerna utakmica završila je s visokih 7-0 za ekipu iz Dajle protiv Kanfanara. Utakmica Vižinade i Istre iz Tara na rasporedu 2. studenoga, dok će dvoboj lidera prvenstva Arne Peruški i Brtonigle Nove Vas odigrati 27. studenoga. Arne Peruški dalje, unatoč utakmici manje, drži sami vrh prvenstvene tablice s 25 bodova. U stopu prate Dajla, Marčana i Štinjan, a svaki klub je do sada upisao 24 boda, što znači da je mjesto jesenskog prvaka i dalje poprilično neizvjesno. Na 5. mjestu probila se Istra i Stara s 19 bodova, dok sredinu tablice drže momčadi Petrovije, Vodnjana, Kaštelir Labinci i Puris. Na 10. mjestu s 8 bodova Kanfanar, a potom slijede Buzet i Brtonigla Nova Vas sa 7 bodova. Vižinada kao pretposljednja momčad ima 6 bodova, dok je zadnji dalje Plomin s 4 boda. Neprikosnoveni Šnur iz Marčane zauzeo je sami vrh tablice s 21 golom, a njemu najbliži Matošević je zabio 10 golova manje i dolazi iz Dajle. Na 3. mjestu prava gužva. Ferenac, Krčalić i Vazgeć upisali su svaki po 9 zgoditaka. 11. kolo druge županijske nogometne lige na rasporedu 5. i 6. studenoga. Drugoplasirana Dajla tako će na svom terenu nove bodove tražiti protiv Petrovije. U Svetom Petru u šumi Puris će protiv Kanfanara pokušati prekinuti negativan niz od 3 poraza u posljednje 3 utakmice. Brtonigla Nova Vas će nakon remija u prošlom kolu dočekati Štinjan koji ne zna za poraz 4 utakmice zaredom. U 11. kolu vidjet ćemo također i susret posljednje i prve momčadi prvenstva, odnosno Plomina i Arne Peruški. Kaštelir Labince također očekuje težak susret, a na noge im dolaze crvene trupe iz Marčane. Derbi kola igra se u Taru gdje dolazi Vodnjan. Preporođeni Vodnjan pokušat će ugroziti momčad Damira Miljanovića. Zaključno, u Buzetu gostuje Vižinada. Biće to prilika za obje ekipe da preokrenu negativan bodovni niz u svoju korist.
Šesto kolo treće županijske nogometne lige skupine Sjever ponudilo je 4 dvoboja uz 6,5 pogodaka po susretu, a sve utakmice otišli su na domaću stranu. Na momjanskom igralištu Brec nije bilo nikakve napetosti. Gosti iz NK Grožnjan Oprtalj stigli su na susret sa samo 9 igrača, pa je domaćin tako upisao visoku pobjedu od 11:2. Moela je Livade dočekala s točno 11 igrača, a jedan od tih bio je trostruki strijelac Nikica Primorac, koji je domaćina doveo do 3-2 pobjede. Za Livade je obod pogotka zabio Rafael Vilegaras Castano. Napeto je bilo i u Umagu, gdje su nogometaši Galeba s 4-2 pobjedili Babiće 1-9-4-7. Gosti su dva put vodili, ali posljednjih pola sata Galeb dolazi do slavlja i to golovima Alesija i Nesimija. Ne posustaje niti borba za sami vrh tablice. Iako je Momjan na prvom mjestu sa 16 bodova, Dinamo drži korak u 3 boda manje, ali i jednu utakmicu manje. Treći Babići upisali su 9 bodova, dok je razlika između četvrte momčadi prvenstva Galeba, petoplasirane Moele, te šeste momčadi iz Marušići samo 2 boda. Grožnjan Oprtalj smjestio se na pretposljednjem mjestu tablice s 4 boda, dok Livade i dalje drže posljednju poziciju sa samo 3 boda. Borba za vrh prvenstvene tablice jednaka je borbi za vrh ove tablice strijelaca. Tako su Pasar iz Momjana i Primorac iz Moele na prvom mjestu svaki sa po 8 zgoditaka. Na drugoj je poziciji skupina od 3 igrača sa po 6 golova, to su Nesimi iz Galeba, Vidaković iz Dinama te Zaskoku iz Momjana. Posljednje, sedmo kolo ove polusezone otkriće nam tko će se okititi titulom jesenskog prvaka. Marušići će tako dočekati vodeći Momjan. Zanimljivo je istaknuti da su u posljednjih 5 kola Marušići naizmjenično upisivali poraz i pobjedu, a ako se tako nastavi i u ovom kolu, domaćin bi trebao doći do vrijedna 3 boda. Babići su u istoj poziciji kao i Marušići, pa njihovi naizmjenični rezultati upućuju da bi u ovom kolu morali savladati drugoplasirani Dinamo na svom terenu. Posljednju ekipu Livade očekuje težak dvoboj protiv Galeba. Moela će zadnje kolo ove polusezone na put protiv Grožnjana Oprtalj. Niti treća županijska nogometna liga skupine Jug ovog vikenda nije bila lišena zanimljivih rezultata. Stigli smo do posljednjeg kola ovog jesenskog dijela prvenstva, a ostvareni su sljedeći rezultati. Fer i korektnu utakmicu odigrali su na vodnjanskom travnjaku Peroj i Valmandon, a domaćin je pobjedom od 4-1 došao do titule jesenskog viceprvaka. Uzbudljivo je bilo u Šišanu, gdje je istoimeni klub upisao prvu pobjedu u prvenstvu protiv favoriziranog Barbana sa 3:1 i tako poziciju Fenjera prepustio momčadi Manja Dvorci, koja je poražena Galižani s 2:1. Momčad i Snašići su u derbiju Labinštine protiv Cementa ušli kao blagi favoriti. Momci trenera Valtera Bičića to su i opravdali te pobijedili domaćina s 0:2. Derbi susret jesenskog dijela prvenstva, koji je direktno odlučivao jesenskom prvaku, okupio je na umjetnoj travi Alda Drozine 300 gledatelja, a Div iz predgrađa Pule je u konačnici slavio protiv Raše sa 5:0. Valdebek će tako prezimiti na vrhu prvenstvene tablice s 22 boda, a priključak i dalje drže Peroj s 19 te Raša s 18 bodova na drugom, odnosno trećem mjestu. Barban drži četvrto mjesto sa 17 bodova, dok jedan manje na petom mjestu ima Polet. Valbanon se nalazi na šestom mjestu s 15 bodova, a tu je također i Galižana, koja je pobjedom u zadnjem kolu došla do 13. boda. Posljednje tri momčadi su Cement i Manje Dvorci s 3 boda, te Šišan s 2 boda. Treba napomenuti i kako će se ovog vikenda odigrati zaostali susret između Manja Dvorci i Šišana. Titula Zlatne kopačke ove polusezone zasluženo je pripala Vučetiću iz Peroja sa 14 goditaka, dok 5 golova manje imaju Širol iz Valdebeka te Travičić iz Barbana. Na trećem mjestu Kraljević iz Peroja sa 8 golova, a tu je još i Kruškić iz Valbandona, koji je 7 puta tresao protivničku mrežu. Nastavak prvenstva očekuje nas na proljeće iduće godine, a tada odmah na otvaranju slijedi zanimljiv dvoboj Valbandona i Raše. U Pulu će doputovati Polet na susret protiv jesenskog prvaka, dok će derbi Začilja igrati Cement i Manja Dvorci. Galižana se ima priliku priključiti gornjem dijelu tablice ako na svom terenu svlada Barban, dok će preporođeni Šišan ugostiti vice prvaka i tako zaključiti prvo kolo proljetnog dijela prvenstva.